Dijelova da se radi na nizu lokacija, naselje Poplo Krešimira i jedno od njih. Konkretno, što se ovdje radi, što je stanovnici i čega? Evo, nažalost, moram ovako reći da se prvo moram posipati sa pepelom, zato što doista stanovnici naselja Petra Krešimira četvrtog čekaju već doslovce mjesecima da započnemo radove ovdje. Nažalost, zbog naravno nedostatka financija i balansiranja koliko možemo ovu godinu razvijati.